Evo, trenutak kada smo došli do finiša naše kampanje. Dakle, dobili smo novu gradonačelnicu i ja ovom prilikom čestitam na pobjedi u prvom krugu, što znači da te ljudi već sada i poznaju i prepoznali su te. Dakle, i tako je i bilo, nisi bila neka strana, bila si ta koja si bila ovdje u gradu i nama je to stvarno i drago, meni osobno i čast da ti mogu predati ovaj grad. Dakle, grad kao uprava funkcionira dobro. Mi smo ovdje usklađeni na jedan dobar način, dakle sve je posloženo, sve službe su posložene i svi koji su ovdje djelatnici u gradu radi svako svoj dio posla, u to ćeš se vrlo brzo uvjeriti, tako da o tome ne bi ja puno. Ja samo moram napomenuti da je ekipa, njih 18, stručna i da ne bi u tom dijelu trebala imati problema. Ja tebi ovom prilikom hoću dati do znanja da predajemo grad u dobrom stanju. Dakle, niti je zadužen, niti je u kreditu. Žiroračun je stabilan, dakle, tu to ćeš se uvjeriti. Ja ovdje ne bi o tim stavkama pojedinačnim, nego samo mogu reći da predajemo grad stabilan, proračun praćen do sada i ono što je do sada u proračunu, dakle, imaš sve praćeno do kraja godine. Što će se dogoditi pred kraj godine, tu ćeš ti vjerojatno imati rebalans. U tom rebalansu ćeš sebi poriktati kao i svi mi koji smo radili, dakle, funkcioniranje tokom godine. Ja sada mogu samo napomenuti nekoliko stvari. Dakle, jedno je što će, ovdje imamo izvješće o poslovima iz djelokruga rada gradonačelnika, izvještaj o financijskom stanju grada Slunja na dan 18.5., dakle na današnji dan, i izjava o fiskalnoj odgovornosti. Dakle, jedno i drugo i treće je sve transparentno. Dakle, svi koji žele znati nešto o gradu je transparentno. Dakle, na našim stranicama je i proračun, na našim stranicama se prati i izvršenje proračuna. Dakle, mi kao grad nismo imali nikakvih, hajde da kažem, zapreka da to ne bude, nismo imali nikakvih problema i bili su nas prozivali da nismo transparentni, što nije točno. Kasnije se to ispostavilo da to nije bilo, da nisu bili u pravu pojedini naši vijećnici koji su prije znali tu tražiti, ne znam nija šta sve ne. Dakle, kad je u pitanju izvješće o svom djelokrugu posla koji te čeka, dakle, tu su nekoliko projekata koji su sada nedovršeni, a treba ih dovršiti. Dakle, to su, kažem, prije svega vodene tajne za kojima mi je jako žao da nisu završene. Mislio sam da će mi to biti kruna mog posla u gradu. Nažalost, dogodilo se to što se dogodilo. Izvođač radova bio malo neozbiljan i vidite, morali smo sa njim raskinuti ugovor. Na sreću smo uspjeli nekako usaglasiti, tako da smo raspisali natječaj već pred tjedan dana za javnu nabavu, ponovnu javnu nabavu, tako da evo tu se nadam da će biti za 10 dana i poznat novi izvođač radova na tom velikom projektu. Jedan dio projekta je već završen, što kažem, i otvoren, ali kažem, mostovi su sada i šetnica još ostali, jedan dio ne tako veliki poslovi, ali drveni dio je ostao, to što ćete vi vjerojatno napraviti. Kažem, još tu nekoliko projekata ima koji su u toku sada, dakle, izgradnja prometnice i parkirališta kod stambene zgrade u Kralja Zvonimira, dakle, to isto tako u vrlo kratkom vremenu će to biti završeno. Sanitarni kontejneri kod parkinga na groblju, samo što nisu uređeni, dakle, već su tamo, ali, kažem, bit će vrlo brzo. Modernizacija dijela javne rasvjete, dakle, mi smo javnu rasvjetu završili, pa ja bih rekao 95%, ostalo je još nešto malo, ali to nismo u mogućnosti ove godine, to će tebi ostati za sljedeću godinu, tu će biti možda 50 lampi, jer
financijsko stanje nam je dozvoljavalo koliko je dozvoljavalo. Dakle, nisam htio ulaziti u minuse, ući u crno, da kažem, ili crveno u proračunu, dakle, koliko smo, s čim smo raspolagali, to smo riješili. Dakle, onda imamo radove na održavanju upornjaka, dakle, raspisan natječaj, poznat je izvođač, gospodin Špelić sa tvojom tvrtkom. Ja ću još jednom ponoviti, svaka domaća firma svakako bi bila dobra kad bi se to moglo, ali to mi nismo mogućni da im namještamo te poslove, nego kad dobiju poslove, to su onda garancije da će ti poslovi biti završeni. Vidite, ponekad se dogodi da imamo i problema. Mi do sada nismo imali problema, ja otkad sam tu 7 godina, imamo problem, imali smo prvi projekat koji sam radio i sad, nažalost, ovaj zadnji, tu smo imali malo problema, a ovo drugo je sve bilo, ipak smo odradili. Odradili smo puno tih projekata, ne bi ja sad htio govoriti, dakle, u tih 7 godina, ali kažem, evo, što se tiče prometnice D1, tu je rasvjeta koju će vjerojatno imati grad obvezu prema toj prometnici, jedan dio obveza, to je projekat Hrvatskih cesta i Hrvatske ceste će to dovršavati. Oni će, jedan dio rasvjete će ostati nama na obvezi. Stari grad Slunj, dakle, to je koji se svake godine nešto malo obnavlja, ali građevinska dozvola je gotova za uređenje kompletnog starog grada. Čeka se natječaj, to ćete vjerojatno prva prilika kad bude imati mogućnosti to rješavati. Dakle, rekonstrukcija prometnice u Donjem Taborištu, dakle, to je jedna prometnica koja je bila u planu, ali zbog građevinske nismo uspjeli riješiti, sad se to ide u tom pravcu, pa vjerojatno će neka sredstva biti, nije neka znatno velika količina novca koja bi trebala za njih. Koranska ulica također, kao i oni, dakle, projekat samo što nije došao. I sad imamo izradu prometnog elaborata za naselje Rastoke. Dakle, naselje Rastoke će imati svoj, ajde da kažem, pravac tih radova koji se događaju dole kod njih i mi ćemo svakako nastojati da taj dio prometa se regulira, ali uza struku. Dakle, vrlo brzo će doći do zaključka jer smo htjeli, a to su htjeli i sami Rastočani, da se izmjesti promet iz Rastoka. Dakle, to će biti vjerojatno i uz tog razloga smo izgradili gore ovaj parking, jer će se svi turisti koji budu išli malo obići Rastoke morati preusmjeravati na taj parking. Dakle, rekonstrukcija mjesnog doma Nikšić. Mislio sam da će sada ići, ali nije mogućnost da se javi na natječaj. Prva prilika da je, dakle, to je projekat koji ima građevinsku dozvolu. Sanacija odlagališta Pavlovac, to je nešto što mi smo tu sufinancijeri, dakle, tu je Fond zaštite okoliša i ministarstvo, oni će taj dio manje više sufinancirati, ali i grad je uključen u to. Dakle, uređenje gradskog parka, isto tako imamo građevinsku dozvolu, čeka se neka prilika. Uređenje gradskog kupališta, dakle, to, ovo sve što si ti sada ovdje čula, manje više si za sve znala i ovo sve je pokriveno našim proračunom. Dakle, ovogodišnji proračun će ti biti za sada na raspolaganju, sve ovo što smo sada nabrojali. Dakle, gradsko kupalište, imamo jedan dio, jedna faza je riješena, a to je sanitarni čvor. Ide se na drugu i treću fazu. Druga bi ta faza trebala biti gotova ove godine, a to je šetnice uz samu vodu i rampa za invalide. Dakle, to je isto tako u proračunu osigurana sredstva. Kako ćete izvesti to, na koji način, ko bi to radio, to ćete vrlo brzo znati. Evo, ima nekoliko projekata koje ćeš ti kasnije morati još rješavati, jer je bitni projekata. Ja sam ovdje govorio i govorim uvijek, najbitniji projekat nama za turizam je Viseći most koji bi trebao spojiti stari grad sa novim dijelom i to je jedan projekat koji bi trebalo svakako ići u pravcu građevinske dozvole, da li ove godine, ja se nadam, jer sada je u postupku izvađenje lokacijske. Evo, mislim da ne govorim sada šta još tu ima, koliko projekata ima. Ono što si ti govorila na predizbornim skupovima, manje više sve je to tako i mislim da nisi previše ni obećavala, ali ono što si govorila, o čemu si imala u svom programu, mislim da je to sve pokrivilo našim ovdje.
Dakle, kažem, ne idemo više od stavke do stavke, nego idemo samo da dademo ti do znanja u ovom izvješću da je to ono što si ti imala u svom programu. Dakle, sve je pokriveno. Isto tako, izvještaj o financijskom stanju grada. Dakle, financijsko stanje grada je svakako stabilno, u to ćeš se uvjeriti vrlo brzo. Dakle, ne bih htio govoriti o našim obvezama koje nisu podmirene, niti ću govoriti o onim obvezama koje trebamo naplatiti, niti o onome što smo radili ove godine. Ja samo mogu reći da rashodi su ti u svakom slučaju sad trenutno manji od prihoda i nećeš imati problema. Dakle, kad je pitanje financijsko stanje, mislim da je to dobro. Isto tako, izdao fiskalnu odgovornost. Dakle, kao i ovo što sam sada malo prije napomenuo, dakle, nemamo nikakvih problema kad je u pitanju funkcioniranja grada. Grad kao grad je svakako, evo, siguran. Kad je u pitanju financiranje grada, dakle, blagajna je dosta dobro popunjena i mislim da ne bi trebala imati problema. Ja kad sam ulazio u grad, isto tako, bilo je prije toga priče kako je bivši gradonačelnik gospodin Bogović zadužio grad, dužan grad, što na kraju se ispostavilo da nije točno, dakle, grad je tada bio stabilan, tada je još malo stabilniji, ali prihodi su malo bolji, proračun je malo bolji, mada ćeš ti sada nastaviti dalje u tom dijelu, jer se pojavljuje svakako dosta projekata koje će trebati odraditi. Dakle, svi ti projekti prolaze kroz proračun, tako da, evo, to je nešto što sam ja imao za obvezu reći sada. Ako bilo što drugo bude trebalo, ja kao dosadašnji gradonačelnik, dakle, zajedno sa svojim zamjenikom smo ti na raspolaganju. Dakle, bit će sada u buduće dosta problema iz razloga što nemaš zamjenika, kako će to biti riješeno, tko će u određenim trenucima moći tebi pomoći, jer istog trenutka ćeš ići, treba će ići na više, na dva ili više mjesta, jer se dogodi da negdje općine imaju isti dan, dane općine, dakle, a trebalo bi malo to ipak pripaziti. Dakle, mi smo na raspolaganju, što budeš trebala od nas, ja odgovorim svoje ime, svakako ću biti na raspolaganju. Znači, dobar dan vama, moji domaćini. Danas, evo, u ovom trenutku primopredaje našeg grada, ja bih se ovom prilikom zahvalila svim našim sugrađanima, dragim Slunjanima i Slunjankama na ukazanom povjerenju za novi mandat meni kao gradonačelnici Slunja ispred HDZ-a. Evo, zahvaljujem se na pripremljenoj dokumentaciji, na ovom činu primopredaje. Sigurno da ćemo i detaljnije proći kroz naše dokumente, vjerojatno i za ove naše izjave za medije. Izuzetno mi je drago čuti da u ovom trenutku stanje u našem gradu je stabilno. Mi smo kroz kampanju, isto tako obilazeći naše mjesne odbore i u izradi programa rada, zacrtali ozbiljne ciljeve za koje smo mogli reći da će u narednom razdoblju biti realizirani. Evo, zato me i raduje da su određeni od tih projekata već u pripremnim fazama, ako ne već i u dobrim fazama prema realizaciji. Ja sam uvjerena, evo, uz pomoć cijeloga tima ovdje u gradu, za koje smo malo prije čuli da ih ima 18, i mene na čelu, da ćemo mi u narednom razdoblju, osim zacrtanih programa kroz naš plan, sigurno imati prilike i druge programe koje nam se budu nudili i projekte realizirati. Evo, stoga još jednom veliko hvala našim glasačima koji su mi dali povjerenje i zbog iskustva u projektima i zbog iskustva u rukovođenju gradom. Ja se zaista nadam da ovo dobro stanje koje vi u ovom trenutku ostavljate kanimo nastaviti i da naš grad prema mogućnostima koje se budu nudile kroz projekte će biti još samo i bolji.